Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan tjedni izbor. Ovo su vijesti koje su obilježile tjedan. Obilježena 33. obljetnica osnutka HDZ-a Brodsko-posavske županije. Obljetnica Vrpsko-ruščičkih žrtava i ove godine obilježena na gradskom groblju. Vjernici ušli u korizmu, vrijeme duhovne pripreme za Uskrs. Nakon stanke od nekoliko godina, Rotary klub ponovno Brođanima poklonio koncert i to Simforok. U Slavonskom Brodu u srijedu je obilježena 33. obljetnica osnutka HDZ-a Brodsko-posavske županije. Poseban gost na svečanosti bio je predsjednik HDZ-a premijer Plenković. S obzirom da je ova obljetnica zbog epidemije posljednji puta obilježena 2020. godine, prilika je to bila za rezime svega što se dogodilo u posljednjih nekoliko turbulentnih godina. U pratnji premijera bili su ministri Medved, Erlić i Banožić te ministrica Vučković. Naša Hrvatska demokratska zajednica, stranka je koja je na ovim regionalnim razinama jedna moderna europska stranka u okviru europskih pučkih stranaka. 33 godine od osnutka možemo s punim pravom reći da se upravo sada nalazimo u trenutku u kojem smo ostvarili sve programske ciljeve koje su zacrtali naši utemeljitelji predvođeni prvim predsjednikom naše stranke. Obnovili smo sve zgrade u bolnici u Slavonskom Brodu i mnoge odjele. Vrijednost investicije 120 milijuna kuna. Napravili smo pedijatriju u Slavonskom Brodu. S ponosom mogu reći da su sve matične, osnovne i srednje škole u Brodsko-posavskoj županiji obnovljene. Još 2016. rekli smo pomoći i Slavoniji sada i odmah. Kreirali smo okvir projekta Slavonije, Baranje i Srijema. Konačno je sveučilište tu u svojoj punini i pravnoj osobnosti i djelovanju. Đuro Đaković koji je prolazio teške situacije je baš onda kad mu je trebala injekcija i potpora je vlada stala iza Đure Đakovića. Pokazatelji na godišnjoj razini za period 2019-2021 su dobri. Stalno raste broj poduzetnika, odnosno trgovačkih društava za oko 3% na godišnjoj razini. Konstantno raste broj zaposlenih u realnom sektoru za oko 4%. Poduzetni ostvaruju rast neto dobiti za impozantni 46% na godišnjoj razini. U 1935. godine hladnokrvno je ubijeno 6 seljaka iz Ruščice i Gornje Vrbe. I ove godine obljetnica ovog nemilog događaja s održavanjem je započela polaganjem vijenaca kod zajedničke grobnice Vrpsko-ruščičkih žrtava na gradskom groblju u Slavonskom Brodu. Evo koje su poruke poslane. Ovo je 88. obljetnica Vrpsko-ruščičkih žrtava gdje su oni bili složeni i išli su dati potporu seljacima iz Vrpsko-ruščičkih sela. Na ovom mjestu ovdje kod gradskog groblja su mučki ubijeni. Već i 10. godinu kako općina Gornja Vrba i općina Klakar obilježavaju zajedno ovu obljetnicu i oni su bili zajedno, pa je tako dobro da i mi budemo zajedno u ovakvim trenucima. Te tragične srijede 1935. godine ubijeni su Mirko Milec, Ivan Martić i Stipo Mirković iz Ruščice, te Tomo Vargić i Ivan i Franjo Borevković iz Gornje Vrbe. Trajno sjećanje na žrtvu u Vrpsko ruščičkih seljaka koji su krenuli pomoći sibinjskim seljacima nakon nemilog događaja u Sibinju i ono što nas ispunjava zadovoljstvom da i nakon 88 godina to sjećanje na njihovu žrtvu i dalje živi. Sve je počelo u Sibinju, a onda sutradan je dakle došlo do toga sukoba, evo, nedaleko od nas, gdje su žandari pucali u ljude, bez pitanja. Tu mi leži stric koji je poginuo 35. godine. Evo, to je sjećanje i dalje tu među nama, među uvijek, ljudima. Uvijek, svake godine smo tu. Počela je ovoga tjedna čistom srijedom ili pepelnicom korizma. Vjernici katolici diljem svijeta počinju 40-dnevnu duhovnu pripremu za sveta vazmena otajstva. Ovogodišnje su korizme vjernici posebno pozvani na odricanje i zajedništvo.
Glede korizmene askeze, Papa u svojoj poruci svima nama vjernicima poručuje kako askeza ne bi nipošto smjela biti nekakav način sebičnog rada na sebi, nego upravo suprotno jedan način, odnosno zalaganje, da u nama taj otpor prema križu bude manji i naš manjak vjere da nekako proživi svoje jedno pročišćenje. Ako pogledamo Isusov život i njegov put u pustinji koji je proživio i uopće život, naročito paschalno otajstvo, muka smrti i uskrsnuće, nam postaju, odnosno posvješćuju nam kako križ i patnja mogu biti spasonosni i milosni. Drugi je naglasak ovogodišnje papine korizmene poruke na sinodalnosti. Naime, mi se još uvijek nalazimo na sinodalnom putu, odnosno u vremenu sinode, kada se održava u cijelome svijetu, u crkvi, stoga je ta tema aktualna i ako pogledamo sama riječ, ona znači od grčkog prevedena, znači ići zajedno. Stoga korizma nipošto nije nekakav sam put nas samih, nego naš zajednički put. Mi smo svi tako pozvani, evo kao jednoj vrsti sinode, podijeliti svoje iskustvo iz korizme koje smo doživjeli, u kojima smo se sami susreli bliže sa Gospodinom i doživjeli i muku i križ kao spasonosne, podijeliti s onima koji možda imaju poteškoća po pitanju toga razumijevanja. Završetak poklada te početak korizme na poseban način obilježava se u Donjoj Bebrini. Ovim mjestom i ovoga je tjedna prošla karnevalska povorka, a selom su zavladali praljudi, čudovišta, vještice, pioniri. Bebrinski pokladni utorak tradicija je do koje drže svi mještani, a na kraju povorke spaljenje i slamnati medo kako bi se poništilo sve loše što se dogodilo u prošloj godini. Iza organizacije ovog jedinstvenog događaja stoje tamošnje kulturno-umjetničko društvo Kolo te općina Klakar. Tradicionalni bebrinski pokladni utorak prije početka korizme mnogi su iskoristili da barem na jedan dan postanu netko drugi. Ja sam Baba Manda, evo ovdje sam došla da izvedem svoje sestre malo da se zabavimo. Evo sir smo kuvali, pravo dobar sir, hoćeš da probaš? Hajde da probaš sir, Baba Manda pravila, fin je skroz. I tako se mi okupimo i zaradimo koju i paru, pravo da ti kažem. Prodam, evo vidiš, pa narod navali, bježi. Pečemo langušice za sve goste sa trenutno Donjoj Bebrini i to nam je ujedno i maska za povorku. Ovo je zapravo pokretna pekara. Tako je, pokretna pekara. Šta da vam kažem, mi smo danas zatvorili sve svoje obrte, znači uzeli godišnje bolovanje i svi su danas u Donjoj Bebrini. Stvarno prekrasno. Živimo za ovaj dan. Tako je, doslovno živimo za ovaj dan. S koje ti vremena stižete? Jel vam se sviđa ovdje u Bebrini? Od ovoga tjedna iza nas je još jedna sezona pokladnih jahanja. Posljednje je utorak održano u Vrpolju. 14. godina za redom, tradicionalno sad bi već mogli reći, jel? Tako je bilo nekad i prije u Vrpolju, zadnji dan poklada, tako smo i nastavili. Ne očekujemo neki veliki broj, ali smo ograničili broj jahača na neki 30-35 ljudi. Bez obzira na ograničen broj jahača, u Vrpolju je konjogojstvo važan običaj. Ja se uvijek volim pohvaliti da smo mala udruga sa malim brojem članova, to je nekih 15 do 17 članova udruge, s tim da imamo skoro 100 komada konja u udruzi. Mislim, spram drugih udruga, koliko nas stvarno ima malo, imamo puno grla, evo. A tradiciju čuvamo. Ponosni smo što možemo predstaviti svoje selo kao kulturno-umjetničko društvo. Imamo odličnu suradnju sa konjogojskom udrugom Mrkov. Puno članova se uključilo, što aktivnih članova u KUD-u, članica, što podupirajući članica, što možete naravno vidjeti iz priloženog. Pripremalo se i rano ujutro i sinoć, tako i po danu i po noći se radilo. Sve samo da ne zaboravimo da očuvamo tradiciju i običaj našeg sela i ovog pokladnog jahanja, naravno. Oj,
Jedna od tradicija Brodskog Rotary kluba je organizacija dobrotvornog božićnog, odnosno novogodišnjeg koncerta. Kroz godine su u Slavonski Brod doveli Verdijevog trubadura, Marka Tolju, operu Šišmiš s Masima i brojne druge izvođače, a onda je zbog pandemije nastupila stanka od nekoliko godina. Od tradicije ipak nisu odustali, pa su i ove godine Brođanima priredili glazbenu poslasticu, a povodom koncerta nagradili i izvrsne učenike. Za ovaj natječaj sam čula već i u srednjoj školi, ali nekako nisam smatrala da imam šanse. Ali evo, ove godine sam se odlučila prijaviti, pa pokušati pa što bude. I eto, uspjela sam i drago mi je zbog toga i zaista jedna velika motivacija za dalje. Redili smo sada već 13. koncert Rotary kluba Slavonski Brod, koji je zapravo podupirući u akciji izvrsnosti 15. akciji. Razlog što je manji broj koncerta od akcije pandemija, jasno kad nisu mogli održavati koncerte. Ali dakle, namjera je dakle, da kroz ovo zapravo predstavimo gradu Slavonskom Brodu osim glazbe, da predstavimo i mlade ljude koji su se po svojim postignućima u školovanju istakli. Krajem tjedna otišli smo do Sibinja, odakle nam ove godine dolazi najljepša djevojka u slavonskoj narodnoj nošnji. Njezino ime je Marija Rubilović, ima samo 19 godina, a titulu najljepše osvojila je na tradicionalnoj 56. reviji Mladost i ljepota Slavonije u Starim Ikanovcima. Ja sam se obukla u bijelinu, koja je original iz sela Gornjih Andrijevaca, i to prva nošnja koja je šlingana mašinski i baš je po tome i posebna. Pa sam evo, zbog te njene jednostavnošću i ljepote baš odlučila da to obučem. Malo onako sam u sebi osjećala da ću možda nešto osvojiti, zato što baš mislim da znam nositi tu nošnju i znam ju dobro prikazati. I naravno rekla sam im neke stvari koje vjerovatno nikad nisu čuli, ili pa vjerovatno ne, to je da sam se sama nacoknala, kao evo sad što je primjer na sebi, a i sama na sebi sam splela kiku od svoje kose i to vjerovatno nikad niko nije napravio, barem ja nisam tako čula. I onda kad sam im to sve nekako predočila o toj predivnoj nošnji, o svojoj glavi, o svom tom svom znanju, o običajima, mislim da sam ih oborila s nogu. Za nogometaše Marson je završio je pripremni period, te su ih ovoga tjedna dočekali prvenstveni okršaj za bodove. Momčad je ove zime doživjela velike promjene, dok je i novi trener koji ima zadatak pokušati s bijelo-crnima osigurati ostanak u Super Sport drugoj ligi, koja je treći rang natjecanja. Prvi protivnik Brođana u nastavku prvenstva je na riječkoj Kantridi bila Opatija, koja je u prvom kolu na stadionu Stanko Vlajnić Dida spretno izvukla bod. Pa gledajte, od dojma se ne živi. Znači, dojam taj koji mi ostavljamo zna biti dobar i stvarno mi dobro igramo, ali ne možemo držati kontinuitet od 90 minuta i ne pobjeđujemo. Znači, ako ti hoćeš bodove skupljati, ti moraš pobjeđivati. E sad, ja se nadam, to što ste rekli, došlo je novih igrača, treba to ukomponirati, oni trebaju još popraviti neke linije kretanja, ima tu stvari normalno koje treba popravljati i na kraju krajeva neki se vide evo drugi put, to je druga utakmica da igraju skupa. Imao sam baš jedno 3-4 dobre ponude, ali imao sam ugovor s Marsonijom, prvo sam sjeo s njima i prvo sam razgovarao da on želi da ja ostanem ovdje. Oni su izražili želju da ostanem i Marson je uvijek na prvom mjestu, pa onda dalje. O što se mene tiče, ja sam ovdje domaći posto. Dobro se osjećam u Brodu, nadam se da će ostati što duže i idemo dalje u nove pobjede. Sa sportom smo stigli do kraja još jednog tjednog izbora. Pratite nas ponovno sljedeće nedjelje samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak dana i doviđenja. We'll be right back.